inspekcija će ostati na terenu sve dok se ne otklone bilo kakve opasnosti po okolne objekte i ljude. HSP je ostao bez dvojice važnih članova, Tončija Tadića i Miroslava Rožića. Sve se jasnije pokazuje kako HSP ne uspijeva postati strankom u pravom smislu riječi. Država povećala paket dionica HT-a u javnoj ponudi. Neće biti zastoja u pregovorima s Europskom unijom, potvrdio predstavnik Europske komisije. A svjetski se čelnici u Njujorku bave klimatskim promjenama. Mirno nedeljno prijepodne stanarima nekoliko ulica na Zagrebačkom Trnju, u kojima za razliku od susjedstva još uvijek ima obiteljskih kućica. Nema više. Nema. Baš. Dakle, pretvorilo se u prvi dan prognaništva. Ogromna rupa na susjednom gradilištu, na kojem HEP gradi poslovnu zgradu s podzemnom garažom i trafostanicom, progutala je dio ulice i skoro sa sobom odnijela i kuće. S obzirom da je sada na tom mjestu jezerce, susjedi nazivaju novim bundekom, ali mjestu za smijeh nema. Evo kako su nam to opisale dvije stanarke, Branka Žitković i Snježana Jaklović. Uspjeli smo vrećice i nešto dokumenata, ali u onoj panici vrlo teško je bilo šta. Vjerujemo u nekakvu pravdu, ali se bojim da ćemo se jako teško izboriti. Ove osjećaje to se ne može izboriti, to se ne može, na ulici smo praktički. Htjeli smo nešto stvari izvaditi, ali ne daju nam. Tako da, a iskreno rečeno je strah nas je ući. Bojimo se da se to sve ne zruši, da... Ne znam ni kako se zove, baba. Ta sanacija će trajati vjerojatno jako dugo, odnosno ne vjerujem uopće u nikakvu sanaciju. Vjerujem da će doći bageri i sve to sravniti sa zemljom. Jer ne postoji više mogućnost ulaska uopće u kuće. Veliki izigrali male, evo. Upozoravalo se je od početka radova i nikakve koristi, evo, dokaza. Reakcija gradskih vlasti bila je brza, no zadovoljstvo gradonačelnika Bandića time što nitko nije stradao, stanare nije umirilo. Situacija je naime takva da je na broju 9 Kupske ulice djelomično urušena zgrada osigurana tek metalnim potpornim stupovima. Istočna betonska oplata gradilišta jednostavno je pukla i kroz nju su se podzemne vode ulile u iskop. Kako nam je rekla glasnogovornica Zagrebačke policije Aleksandra Ljuba, zbog pritiska vode urušila se betonska oplata. Nakon toga urušio se kolnik ulice i propao u iskop, a došlo je i do urušavanja metalnih potpornih stupova koji su osiguravali zid zgrade. Nakon toga urušili su se potkrovni dio i krovište zgrade. Stanari Kupske ulice od broja 1 do 21 evakuirani su i smješteni u hostel. Kasnije, tijekom noći, iz preventivnih razloga evakuirano je i 8 stanara Plitvičke ulice od kućnog broja 20 do 26a koji su smješteni kod prijatelja i kod rodbine. Preventivno je stoga isključen plin u Kupskoj ulici, a do daljnjeg je zatvorena poslovnica Raiffeisen banke u Vukovarskoj. Velika zalica na samom gradilištu trenutačno je stabilna, jer je investitor sukladno nalogu građevinske inspekcije dodatno nasipao temelje krana. U međuvremenu stanarima je gradsko poglavarstvo odmah organiziralo krov nad glavom, klopu, osnovne stvari za higijenu i besplatan prijevoz zetom. Da, no riječima gradskog ministra za zdravstvo, rad i socijalnu skrb Zvonimira Šostara. Grad sa ovim događajem zaista nema ništa, mi smo samo istog časa zaista se svi pojavili tamo, uskočili, pomogli ljudima da u koordinaciji sa policijskom upravom Zagrebačkom, koja je cijelu noć čuvala objekte. Međutim, nitko od stanara koji su završili na cesti više se ne želi vratiti u gradski hotel u hostelu Remetincu, u kojem je kvaliteta smještaja, kako su nam rekli, kao u zatvoru. A kad smo kod kaznene odgovornosti, o njoj se odmah počelo nagađati. Građevinska inspekcija jučer je uzela svu dokumentaciju i sada proučava dozvole, dnevnike i posebno elaborat. Kako kaže glasnogovornica Ministarstva zaštite okoliša, prostornog uređenja i graditeljstva Kata Gojević, utvrđuje se naravno ono što je moglo dovesti do ove situacije. Također se i kontrolira da li se poduzimaju hitne mjere i one se za sad poduzimaju. Investitori i izvođač su počeli sa zatrpavanjem i učvršćivanjem dizalice i prate i razinu vode. Isto tako rade na elaboratu. Znači inspekcija će ostati na terenu sve dok se ne otklone bilo kakve opasnosti po okolne objekte i ljude. S druge strane, da bi ovdje moglo biti zapovjedna odgovornost, upućuje izjava jedne od stanarki. Dosta stanara je već
slalo i pismene obavijesti i znali smo da će se zlo veliko desiti. Jer svi znamo da smo na takvom vodenom terenu, da su to preveliki zahvati bili, preuska ulica, preblizu naših obiteljskih kuća koje su same po sebi već dosta trošne i derutne, upozoravali smo, da. A kako investitor, Hrvatska elektroprivreda i izvođač radova Tehnika DD sada kontroliraju štetu, opisao nam je jedan od oštećenih stanara. Jučer su došli iz HEP-a, iz Tehnike i rekli da će danas biti u 12 sastanak sa nama i sad ne pusti nikoga unutra. Kojemu se kuća urušila, njega su pustili samo. Ja sam sad hoću od novce podignuti sa knjižice, ne vrem doći do knjižice unutra. Za sad je gradilište zatvoreno i zabranjena je daljnja izgradnja, a direktor Tehnike Filip Filipec tvrdi da je najgore prošlo i da nema potrebe za odustajanjem od daljnje izgradnje HEP-ovog kompleksa. Šteta se još ne može procijeniti, no odlučili su zamoliti za pomoć stručnjake pod kapom Instituta graditeljstva Hrvatske. U međuvremenu izgleda da se za sad ne razmišlja o obeštećenju stanara koji su ostali bez domova. Ne. Noćas do iza 1 sat sam bio ovdje na gradilištu. Prvo brinemo, imamo neki redoslijed, jesu li bio jasan. Brinemo A, o njihovom integritetu njihovih života, B, o osiguranju objekata, C, o sanaciji stanja, D. U međuvremenu cijena dionica Tehnike je pala 4,45%, ali kako kaže Željko Kardum sa Zagrebačke burze, teško je reći zbog čega. Treba imati na umu da je i inače prilikom trgovine ova dionica bila prilično volatilna, dakle varirala je i u prometima i u postotku promjene cijene i na gore i na dolje. U kome ostali Zagrepčani vide krivca za propadanje ulice u središtu grada? Projektant. Pa kriv je valjda onaj koji onu zgradu tam gradi, mislim bez kontrole, jer katastrofa. Pa izvođači, pa nisu ispitali teren prije. Društvo koje radi, kad nešto radite, valjda morate ispitati na kojem teritoriju radite i kako je. Ja sam vjerovatno da nisu izvršena geološka ispitivanja, da nije rešen problem vjerovatno podzemnih voda i niz drugih okolnosti koji su kod takvih stvari mogu dogoditi. Pa nisu takozvani taj šit pa je vizori kako treba. Evo, investitor koji treba mjeriti statiku. Znači da nije dobro izračunata na ta statika, nisu znali što se nalazi ispod kuća. Mislim da to se prije samih radova da je važno ispitati tlo, makar pored kuće. Graditelji loš projekt, sigurno. To je neoprostivo, ali to je nemar. Čisti goli nemar. I neznanje, jedno veliko neznanje. Takve stvari se ne smije događati. Treba je sondirati teren, a ne ga ići samo graditi bez sondiranog terena. Niko ne kaže da je to teren ispitan. To se zna kako se radi. Košta. Bože moj, mora koštati, a ljudski život. Pokreti kolkozi udruge, opozicija stranke partije, oporba udruženja, kolkozi pokreti. Nakon osječke priče pravaškog šefa Antu Đapića strefio je novi šok. Samo 2 mjeseca prije izbora saborski zastupnici Tonči Tadić i Miroslav Rožić dali su ostavke nakon 12 godina članstva u stranci, ističući kako nemaju više entuzijazma potrebnog za bavljenje politikom među pravašima. Otišao je, svako valja. Među brojnim razlozima koji su ih nagnali na odlazak iz HSP-a, Tadić i Rožić ističu da ne žele djelovati u stranci u kojoj su stajališta promjenjiva od tjedna do tjedna, radi takozvanog višeg stranačkog interesa, a zapravo radi političke trgovine i obećanja o dolasku na vlast poslije izbora. Nemaju nikakva jamstva da se to neće ponavljati u buduće, pa unatoč sigurne budućnosti u HSP-u ipak smatraju da punu slobodu djelovanja u javnom interesu mogu ostvariti jedino izvan te stranke, poručuje dvojac. I dok su njihovi telefoni danas bili njemi, Đapić je iznenađen. Ono što me iznenadilo da je ostavka došla bez ikakvih najava, bez iskazivanja tragova nezadovoljstva bilo kakvog. Odnosno oni su bili kandidati u mojim projekcijama na prvim mjestima u 2 jedinice koje sigurno polaze prag. Dakle, 1. i 9. jedinica, to su dakle stabilne jedinice u kojima je sporno da će kogod bude prvi na njima ući u Hrvatski sabor, mi taj njihov pot je još i nelogičniji.
No da iznenađenje baš i nije neko, lako je zaključiti ako se uzmu u obzir događanja u proteklih godinu dana. Nakon jedne izjave Novom listu da se Đapić okružio ljudima koji mu govore ono što on želi čuti, Rožiću su zamrznute stranačke funkcije. Nakon isprike od šefa saborskih i gradskih pravaša postao je tek glasnogovornik stranke. No iznenađen je i njihov sada bivši stranački kolega Pero Kovačević, koji također smatra da nije bilo razloga za ostavke, a odbacio optužbe da je HSP prilagođavao svoje stavove u svrhu političke trgovine. Nikad HSP, za razliku od mnogih drugih stranaka, nije se bavio političkom trgovinom. Kad god smo imali razne situacije nakon izbora, uvijek su baš je Rožić bio taj koji je predlagao odgovarajuća rješenja koje smo mi mahom podržavali. Tako da nema mjesta političkoj trgovini. Niti mi s kime dogovaramo bilo kakvim koalicijama, nema je najvažnija koalicija sa hrvatskim građanima. Idemo dalje, nema nikoga nezamjenjivog. Naravno, nitko nije nezamjenjiv, no izbori kuca na vrata i upitno je kako će se ovo odraziti na ambicije HSP-a. Osim što su mnogome obilježili stranku i pridonijeli pozitivnim imidžu pravaša, Tadić i Rožić zajedno su ispisali i program HSP-a u današnjem obliku, pa neće biti lako bez njih. Stoga se političkom analitičaru Davoru Dženeru čini da je riječ o prilično snažnom predizbornom udarcu za Đapića. Sve se jasnije pokazuje kako HSP ne uspijeva postati strankom u pravom smislu riječi, kako se ne radi o organizaciji koja nastupa na izborima zato da bi nakon izbora sudjelovala u vlasti ili utjecala na vlast. Gospodin Đapić je pokazao da na lokalnoj razini nije u stanju obnašati vlast. Sada se pokazuje i da njegova stranka nema ozbiljnih kapaciteta. Iako se za sad ne zna kojim putem dvojac dalje smjera, hoće li možda naći entuzijazam za rad u nekoj drugoj stranci ili postati slobodnjaci, pojavile su se razne spekulacije, od toga da odrađuju dio posla za HDZ, do toga da se ne slažu sa šefom upravo oko suradnje s vladajućom ekipom. No, Tadić i Rožić stranački su partneri bili i u HSLS-u, iz kojeg su također zajedno otišli 95. i to zbog neslaganja s tadašnjim šefom Draženom Budišom. Njihovo moguće vraćanje pod okrilje stranke sadašnja šefica liberala Đurđa Adlešić nije željela komentirati. Aktualni 101. Svako sanja ono što mu treba, milijun kuna da mu padne s neba. Kako se prošlog tjedna i špekuliralo, a za slučaj potrebe kao mogućnost najavljivo premijer Ivo Sanader osobno, vlada je jutros paket inicijalne javne ponude dionica HT-a s prijašnjih 20 do 23% povećala na 32,5%. Istom je odlukom riješeno još nekoliko stvari koje je na brzoteznoj sjednici vlade objasnio potpredsjednik Damir Polančec. Da se za hrvatske građane prioritetno rezervira 25% dionica, što znači da bi ostatak dionica na raspolaganju prije svega institucionalnim ulagačima. To je još jedanput naša zakonska obveza, ali isto tako sudjelovanje institucionalnih ulagača je nužno radi stabilizacije cijene u postperiodu nakon inicijalne javne ponude. Ista odluka rješava i zavrzlamu oko hrvatskih pomoraca koji plove u međunarodnim vodama, pa iz raznih razloga nisu mogli ovjeravati punomoći. Predlažemo ovom odlukom da se punomoći koje ovjeri kapetan broda također priznaju i prihvate, s time da naravno uz to kapetan broda je dužan dostaviti i kopiju brodskog dnevnika. Sve je to dogovoreno sa strateškim i pravnim savjetnicima u ovom poslu, iskomunicirano s HANFom i nezavisnim regulatorom u Londonu, te prokomentirano i usuglašeno sa HT-om i naravno Deutsche Telekomom, dodaje Polančec, za idući dan najavljujući i izmijenjene prospekte za potencijalne ulagače. Dakako da je komadić komentara na to imao i premijer Sanader. Rezerviranje jednog dijela dionica za institucionalne investitore drži vrlo važnim i za građane, jer je u 4 obvezna mirovinska fonda u Hrvatskoj uključeno 1,35 milijuna građana, a u 80 otvorenih investicijskih fondova uložilo je oko 150 000 građana.
Riječ je o 1,5 milijuna ljudi, zbrojio je pametno Ivek i u sve ovo upetljao vlastitu odlučnost o nepostojanju poreza na kapitalnu dobit. Pa ni onoga što najavljuje oporba od 50.000, znači do 50.000 zarade ćemo tolerirati, a poslije toga ćemo staviti porez. I to je već veliki uspjeh vlade jer smo se oduprli i naveli smo ih da odustanu jer su htjeli sve oporezovati. Ali siguran sam da će i oni uvidjeti u fazi kad se stvara financijsko tržište u Hrvatskoj, najavljivati porez na moguću dobit na dionicama, to apsolutno nije dobro. Sindikat državnih službenika i namještenika pozvao je pak vladu da dio paketa od daljnjih 7% dionica ponudi državnim službenicima i namještenicima. Sindikat predlaže da vlada u procesu prodaje HT-a, ali i drugih poduzeća koja su bila u državnom vlasništvu, vodi računa o 65.000 zaposlenih u državnoj službi, te im ponudi odgovarajući paket dionica pod uvjetima koji će biti približni onima kod povlaštenog otkupa radnika prilikom kupnje dionica vlastite tvrtke. Državni službenici i namještenici dosad su blagodati privatizacije osjetili samo u obliku otkaza ili novog zapošljavanja pod nepovoljnim uvjetima. Tako da privatizacija za zaposlene u državnim tijelima uglavnom znači nesigurnost i mogućnost gubitka radnog mjesta za razliku od ostalih radnika kojima se pruža mogućnost kupnje dionica svoje tvrtke i to po povlaštenoj cijeni, upozorava sindikat. Slušate Aktualni 101. Pregovori s Hrvatskom neće se usporiti niti zaustaviti, umirio je javnost. Šef delegacije Europske komisije u Hrvatskoj Vincent Dežar, reagiravši na takve najave koje su se zadnjih dana pojavile u medijima. Naime, komisija je članicama Europske unije poslala dokument o mjerilima koje bi se trebala postaviti za poglavlje o pravosuđu i ljudskim pravima. Dežar veli da razloga za paniku nema. Bez velikih emocija, ovo je, kao što smo rekli, standardna procedura. Tako i treba raditi na svakom poglavlju, bez obzira radili se o 23. poglavlju ili nekom drugom, i u tome pomažemo Hrvatskoj. Svi su programi u tijeku u svakom području o kojem pregovaramo i nadamo se da će se Hrvatska uhvatiti u koštac sa svim izazovima i doći do rezultata koji su je potrebni kako postala punopravna članica Unije. Nadodao je Dežar kako se već duže vrijeme članice konzultiraju o ovom dokumentu, ali da će se konačna odluka o tim mjerilima donijeti početkom studenog. O sadržaju dokumenta nije htio govoriti, kao ni o tome koliko ima mjerila, jer njih članice mogu odbaciti, prihvatiti, pa čak i pooštriti ili ublažiti. Mjerila se pred zemlju kandidata postavljaju, veli Dežer, ako treba doraditi neki zakon, ako treba poraditi na njihovoj boljoj primjeni ili ako Hrvatska još nije ispunila neke zahtjeve koje je preuzela sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju. Ovakva mjerila u pregovorima s Hrvatskom nisu neka novost. Već imamo 10 poglavlja koja imaju mjerila. Primjerice ono o javnim nabavama je jedno od njih, tržišno natjecanje, pa recimo pretvorba brodogradilišta, pa i poljoprivreda. Postoji još poglavlja koja imaju mjerila. To se zna već neko vrijeme i do sada nije bilo problema jer je to standardni postupak. Što se tiče napretka u pregovorima, Dežer je podsjetio da je otvoreno 12 od 33 poglavlja u kojima se pregovara, da su 2 privremeno zatvorena, kao i da bi do kraja portugalskog predsjedništva trebalo biti otvoreno još oko 6 poglavlja. Vjeruje Europčanin i da izbori neće usporiti pregovore jer se oni nastavljaju bez obzira koja je stranka na vlasti. Klupa za svjedoke na suđenju generalima Rahimu Ademiju i Mirku Norcu danas je ostala prazna, jer se niti jedan od trojice predviđenih svjedoka, srpskih vojnika zarobljenih u akciji Medački džep, nije pojavio na Zagrebačkom županijskom sudu. Policija nije mogla pronaći Đuru Dimitrovića i Nikolu Bulja, koji se najvjerojatnije nalaze u Srbiji i BiH. Vladimir Divjak, koji živi u Norveškoj, sudu je poslao dopis da ne želi svjedočiti i da u norveškoj putovnici ima zabranu ulaska u Hrvatsku. Kako postupak ipak ne bi ostao uskraćen za njihove iskaze, sud će pokušati pronaći adrese Dmitrovića i Bulja, a Divjaka ispitati putem video linka, odnosno Instituta međunarodne pravne pomoći. Inače, riječ je o trojici bivših srpskih vojnika koji su zarobljeni u akciji zajedno s još 7 optuženika u listopadu 1993. na tadašnjem vojnom sudu u Karlovcu osuđeni na 15 godina zatvora. Iako je tužiteljstvo zatražilo da se na današnjoj raspravi pročita Divjakov iskaz iz istrage, tome
tome se usprotivila obrana, rekavši da se svjedočenje može dogovoriti s norveškim pravosuđem. Bulj i Divjak tijekom istrage su u svojim ranijim iskazima opisali mučenje kojim ih je podvrgnula hrvatska vojska ili vojna policija nakon što su se predali na području Medačkog džepa. Bulj je ispričao da su ga vješali za ruke, udarali bićem po leđima i prosipali mu sol po krvavim ranama. Divjak je opisao kako su pripadnici vojne policije na njegovu grupu nakon predaje bacili nekoliko ručnih bombi, a kasnije su preživjele tukli kundacima i štapovima, gasili cigarete na njihovim leđima, a jednom zarobljeniku su počeli rezati šaku, ali su od toga odustali. Nakon što završi ispitivanje dosad poznatih svjedoka, slijedi davanje iskaza 28 ugroženih svjedoka potpuno zaštićenog identiteta u razdoblju od 10. listopada do 22. studenog. Koliko je moguće zaključiti iz njihovih ranijih iskaza koje su dali haškim istražiteljima, riječ je o ljudima koji su živjeli u Medačkom džepu tijekom akcije, ali i o pripadnicima HV-a koji su u njoj sudjelovali. Tolerancija i odmjerenost kojom je osigurao miran prijenos vlasti dok je vršio predsjedničke dužnosti, ono je po čemu će Vlatka Pavletića najviše pamtiti njegovi kolege iz domene politike. Na komemoraciji u Saboru njegov nasljednik na čelu parlamenta Vlado Šeks sjetio se i Pavletićeve uloge u Hrvatskom proljeću, posebno u donošenju deklaracije o položaju i nazivu hrvatskog jezika, a premijer Ivo Sanader nazvao ga je moralnom vertikalom i stupom hrvatskog društva. Akademik Pavletić ispraćen je poslijepodne uz visoke državne počasti na zagrebačkom krematoriju. Stanje vatrogasca Ane Lučića, koji se liječi u splitskoj bolnici, nepromijenjeno je, dakle zadovoljavajuće, ali i dalje teško. Čeka ga još nekoliko operacija, a u međuvremenu liječnici stalnim intenzivnim tretmanom nastoje spriječiti infekcije. Izgradnja Pelješkog mosta, vrijedna gotovo 2 milijarde kuna, službeno će početi 15. listopada, rekao je u Dubrovniku državni tajnik za more Branko Bačić. Pohvalio se i s drugim projektima važnim za isti poluotok. Najavio je skori dovršetak vodovoda Neretva Pelješac Korčula Lastovo, kao i početak gradnje kanalizacije za općinu Orebić. Hrvatski predstavnik u Međunarodnoj agenciji za nuklearnu energiju Mario Horvatić izabran je u Beču za jednog od 2 potpredsjednika vijeća guvernera te organizacije. Zanimljivo je da je i novi predsjednik tog vijeća hrvatskog porijekla, čileanski diplomat Milenko Skoknic, čiji preci potječu iz Broča. Zajednica umirovljenika INE smatra da im je vlada nanijela štetu odlukom da cijena dionica za sadašnje i bivše zaposlenike kompanije bude ista kao i u javnoj ponudi. Smatraju da su aktivnim doprinosom stvaranja tvrtke zaslužili jeftinije dionice. 70 radnika RIZ Odašiljača prosvjedovalo je pred državnim odvjetništvom tražeći povrat $17 milijuna dobivenih iz sukcesije imovine bivše Jugoslavije, za koje tvrde da pripadaju tvrtki, a ne državnom proračunu. S glavnim državnim odvjetnikom Mladenom Bajićem dogovorili su da će za 3 dana problem pokušati riješiti na sastanku s predstavnicima Fonda za privatizaciju, vlade i državne revizije. S obzirom da se približava istek roka trajanja Kyoto protokola i da bi novi dogovor na razini svijeta trebao profunkcionirati do 2012. svjetski lideri borbe za okoliš aktivirali su se u njegovoj pripremi s ciljem da ga završe do kraja iduće godine. Tako je glavni tajnik UN-a Ban Ki-moon zasjedanje opće skupštine iskoristio kako bi uoči njega organizirao posebni skup UN-a posvećen klimatskim promjenama i zaštiti klime. I uspjelo mu je, usput ili namjerno, u njiku su se okupili predstavnici više od 150 zemalja svijeta, uključujući šefove 70 država, među kojima je i Stipe Mesić. Kao prvi govornik na raspravi o ublažavanju, Mesić je naglasio da je Hrvatska čvrsto privržena ispunjenju preuzetih obveza u smislu emisije stakleničkih plinova, neovisno o tome što je Kyoto protokol u Hrvatskoj na snagu stupio tek ovog mjeseca. Naglasio je i da je znanstveno neupitno da je čovjek uzročnik globalnog zatopljenja, te stoga današnji politički čelnici imaju posebnu odgovornost prema budućim naraštajima. Za razliku od američkog predsjednika Busha, koji ne dijeli to mišljenje i neće se pojaviti na skupu, boje SAD-a u borbi protiv klimatskih promjena branit će bivši demokratski potpredsjednik Al Gore i republikanski guverner Kalifornije Arnold Schwarzenegger. Pravi finale se međutim očekuje na Baliju u prosincu, kada će i
službeno početi pregovori o budućim međunarodnom sporazumu o zaštiti klime nakon 2012. kada ističe sporazum iz Kyota. Kako je poručio Ban Ki-moon, Bali mora donijeti iskorak u pregovorima o borbi protiv klimatskih promjena na svim frontama, uključujući prilagodbu, ublažavanje, čiste tehnologije, deforestaciju i mobilizaciju resursa. Dvije osobe su poginule u eksploziji u Prištini, 11 ljudi je ranjeno, a uništeno je 10 dućana tamošnjeg bulevara Billa Clintona. Iako službenih informacija o uzroku eksplozije nema, tamošnja vlada pretpostavlja da je riječ o napadu, pa taj čin ostro osuđuje. Predstavnici 8 parlamentarnih stranaka u BiH hodočastili su u ured visokog predstavnika u Sarajevu, gdje su nastavili razgovore o reformi policije. Međunarodna zajednica dala im je rok do kraja tjedna da se dogovore ako žele parafirati sporazum o stabilizaciji i pridruživanju s Europskom unijom. Broj prosvjednika protiv vojnog režima u Mijanmaru, zemlji poznatijoj po staroimenu Burma, porastao je na oko 100.000. Predvodi ih 20.000 budističkih redovnika koji na ulicama prosvjeduju već 10 dana. Ovo je najveće javno izražavanje nezadovoljstva u Mijanmaru još od ustanka 1988. koji je vojska ugušila u krvi. Iako poručuje da je spremna za akciju, vladajuća hunta za sad je suzdržana, vjerojatno u strahu da bi nasilje prema redovnicima izazvalo bijes naroda koji ne bi bilo moguće kontrolirati. Nigerijski militanti obustavili su jednostrano proglašeno primirje i najavili da će ponovno početi otimati strane radnike naftnih postrojenja na ušću rijeke Niger. Na akciju nećemo unaprijed upozoravati, nego će nakon njih slijediti priopćenja, poručuju dečke iz pokreta za emancipaciju Delte Nigera, koji su, podsjećamo, prije primirja otimali i Hrvate. A kad smo kod otmica, dodajemo da su 2 dana nakon kidnapiranja u Afganistanu dvojica talijanskih vojnika spašena u NATO-voj operaciji. Iranci su poručili da prate američke snage satelitima i drugom tehnologijom i da će one biti u dometu njihovih raketa bude li Iran napadnut. Zlurado su još dodali da napad baš i ne očekuju jer su Ameri previše zaglibili u Iraku. Žene u Saudijskoj Arabiji još čekaju dan kad će im u toj konzervativnoj islamskoj zemlji biti dopušteno da voze. Saudijska udruga za prava žena predaće kralju Abdullahu peticiju za ukidanje tragikomične zabrane, no uspjeh je upitan jer su skupile tek oko 1000 potpisa. Zapad nema običaja oštro osuđivati kršenja ljudskih prava u Saudijskoj Arabiji jer je riječ o jednoj od najčvršćih američkih saveznica u regiji. Aktualni 101. Pročitali su Dubravka Brateljić i Alen Matošević, a realizirala Petra Blažina. Sve ostalo napravili su Jelena Berković, Miljenko Cvitković, Marko Jurčić, Tim Perkov, Maja Šurina, Andreja Žapčić i današnji urednik Milan Peh.